što je scenarij takav, se moraš predstaviti. Ja sam, neću se predstaviti, ja sam izgubljen u vremenu i u prostoru. Da, mislim da je to dovoljno. Koncem prošle godine Emil izrazi želju da mu pogledam, pa pokažem li spremnost i napišem recenziju za rukopis koji tek priprema za objavu. U tom momentu, dakako, nisam, on nije bio načistu s tim kako vlastiti autorski prvijenac nasloviti. Rekao sam da bit će mi Emile zadovoljstvo. Zašto? Više je razloga tome. Na tome prije svega obavezuju neki fakti iz mog života. Emil je moj student. Kod mene je diplomirao žurnalistiku. I to temom i stilom zbog kojih su mi nedugo potom zahvalili na studiju novinarstva. Jer eto, nije dobro da ja ovakav kakav jesam odgajam hrvatsku novinarsku mladež, da je zadajam duhom univerzalnih vrijednosti novinarske profesije, a ne onim čim bi stvarno trebao, bezuvjetnim domoljubljem, ako treba i na štetu ideje humanizma. Ideološki dželati su, na mojem nesreću, u mnogo pojedinačnih primjera i uspjeli. Umjesto novinara koji bi mogli služiti kao živi, empirijski dokaz dobrog rada njihovih profesora i na ponos fakulteta kojeg završiše, štancani su nerijetko novinarski idioti koji su novinarstvu i novinarskoj etici pretpostavljali sve ostalo i koji su se oblikovali na shvaćanju novinarske profesije kao forme društveno-političkog rada u službi takozvanog nacionalnog interesa. Neki od njih su, zahvaljujući tome, danas i glavni urednici utjecajnih partijskih biltena, medijskih zagađivača prostora na kojem živio. I moji studenti, nažalost, koje sam nerijetko i sam ohrabrio da istraju. Na svu sreću, međutim, bilo je i onih kod kojih taj pod navodnici akademski trud tih intelektualnih dželata nije dao rezultat i kod kojih su prevagnule ideje koje sam među inima i sam promovirao, ideje humanizma i novinarske etike. Jedan od njih je večeras među nama autor knjige koja nas je sastavila i koji je na izvjestan način, ako hoćete proizvod, izašao iz moje radionice. I to je dakako bio jedan od razloga zašto sam sa zadovoljstvom prihvatio zadaću da mu pripremljeni tekst pogledam, da o njemu kažem njemu moje mišljenje, da nakon toga napišem recenziju, ali i da večeras o knjizi govorim uz nadu dakako da mi na tome neće zamjeriti oni koji imaju vlast, recimo čapljinski načelnik koji je i sam jedan od objekata Karamazova propitivanja. Ako ih hoće, šta ću, neće to kod mene biti specijalan razlog povećanja krvnog tlaka. Dopustite mi sada da i sama podijelim nekoliko sudova iz recenzije koju napisah, pa da im i to specijalno za ovu prigodu ponešto i dodam. Karamazov Hrvat bez licence je, kao što je već rečeno, izbor 35 njegovih analiza bosansko-hercegovačke zbirke, napisano u vremenu od 2005. do konca 2013. godine. Nije međutim to tip analize kakva se svakodnevno može sresti. Analize koja propitivanju društvene stvarnosti pristupa hladno, intelektualistički, na način da je secira jezikom koji u sebi nema ni duha ni ljepote. U Karamazovim analizama se naime krajnje ozbiljne društvene pojave i problemi tretiraju na način koji je neka vrsta, da tako kažem, kombinacije ozbiljna politološko-sociološko-psihološkog, ali i književnog
pristupa isto dobro. Na način koji je uz osobni stav koji se želi podijeliti s javnošću, nerijetko nabijen gotovo nušićevskom ironijom i sarkazmom. A takve analize su onda, osim što izazivaju odobravanje ili neodobravanje, nerijetko praćeno i drugim vrstama, prije svega emotivnih reakcija. Pišući primjerice o reakcijama javnosti na iskazanu društvenu neodgovornost i drskost jednog od etno lidera, koji u elitnom dijelu Mostara napravi dvorac, pravi srednjovjekovni, dvorac koji ne zaostaje ni za onim etiopskog diktatora Haila Selasija, Karamat se čudi čemu toj svjetini tako nekontrolirani bijes na, kako on kaže, kuću koja ima tek 50 sobičak, u kojoj je uloženo jedva 5-6 milijuna i koja je skromnija od bilo koje kuće u tom dijelu grada u kojem uglavnom žive velikohrvatske Vucibatine. Tako kaže Karamat, ja ga samo citiram. Oni voli umjesto toga ljut na iskazani neukos i zamjerke su mu prvenstveno arhitektonske naravi. Jer da poglavnikov dvorac nekim od svojih elemenata asocira na konjušnicu, punije lukova i stupova koji tjeraju na pitanje čemu sve to, i kaže Karamatić jedini logičan odgovor, citiram ga, za smještaj svih onih stranačkih konja koji ga godinama okružuju. Ili, pišući o izvršenom popisu stanovništva, Kramac se žali kako, za razliku od ostatka svijeta, ovdje ne žive ljudi, nego brojevi kojima vođe zadovoljavaju svoje potrebe. Onda su logične posljedice da su veli samo dan nakon što je broj popisanih obznanjen, rezultati popisa prepolovljeni, jer su se brojevi, kako kaže Karamanć, vratili u svoje države u kojima žive normalne živote, ovdje su im vratili jedan dan da zadovolje potrebe vođa cirkuskog šatora koji se zove Bosna i Hercegovina. Jer eto, glavni ume Hrvata obznani popis odmah iskoristi za poruku kako će istog dana početi rješavati hrvatsko pitanje. A budući je i do sada poznato kako on to čini, Karamatić su narodnjacima predlaže, citiram ga, dok predsjednik to ne riješi, bježimo i sa popisa i iz države i iz naroda koje mu predstavlja. Rekao sam da ima tu puno ironije, pa moram s njima smijati. Reagirajući zatim na najave kako bi Bosni i Hercegovini zbog nespremnosti da se ispune zahtjevi Europske unije mogle biti nametnuti sankcije, naš Hrvat bez licence kontrira. Neće to biti sankcije bogovima, nego nama, smrtnicima. I nastavlja, pa ću ga opet citirati. Što bi bila Njemačka danas da su Hitlerovi nasljednici ostali na vlasti? Što bi bilo sa Španjolskom da su Frankovi nasljednici ostali na vlasti? Što bi bilo s Italijom da su Mussolinijevi nasljednici na vlasti? Što bi bilo s Rusijom da su Stalinovi nasljednici na vlasti? Što bi bilo sa svakom državom da ju se prepusti Vucibatinama da je vode? A ovdje je veli učinjeno baš to, i to pod komandom palicom tih istih Vucibatina koji prijetno danas izriču. U tekstu, na koncu, naslovljeno s ko mi je kriv što njihova molitva odjekuje jače od moje, Karamatić, naš Hrvat bez licence, polemizirajući s njima, na način opet ispunjen sarkazmom i ironijom, optužuje sebe. Evo kako, poslušajte. Ko je veli meni kriv što sam znao sve domoljubne pjesme u koje danas ne vjerujem, što sam mislio da je domovinski rat svetinja. Ko mi je, nastavlja istim stilom, kriv što svaku političku poruku razumijem bolje od obična smrtnika. Ko
nije kriv što znam da je HDZ-ova politika pokvarena koji svaka druga na Balkanu. Ko nije kriv što znam i vidim da je predsjednik HDZ-a 90 Božo Ljubić, jer on je bio kad je Emu pisao, sve ove godine je bio samo ortopedsko pomagalo velikom vođi. Ko nije kriv što živim u, ispričavam se zbog vokabulara koji slijedi, ali originalan je karamačenje, ja se slažem sa njim. Dakle, ko nije kriv što živim u usranoj državi, usranih institucija, bez reda i zakona, u državi lažljivaca i prevrtljivaca? Ko mi je kriv što danas Čović i njemu slični polažu vijence na godišnjice tuđih bitaka? I ko mi je, uzvikuje gotovo prokajnički naš Hrvat bez licence, kriv što njihova molitva jače odjekuje od moje? E pa, dragi Emile, kriv si ti, sam sebi, i srećom da je tako. Da nisi, ne bih ti među mnogima koji večeras također ne bi bili ovdje, nije večeras bio na ovoj fešti. Bili bi tu neki drugi vucibatine, kako ih ti zoveš. Jer tada bi ti bio isti ko oni. Na svu sreću i moju osobnu da kako nisi. I baš zato ti je iz pera mogla izići knjiga koju će je poštovati. Pa slagali se s njom ili se ne slagali. Jer, i to ti misao s početka knjige dijelim u potpunosti, misao koju je Marko Antonio već spominjao, zahvaljujući pristupu koji je u nju ugrađen, ova je knjiga, ali ne kako ti napisa, mali, nego, ja mislim, najozbiljniji i najveći prilog objašnjenju kako je nacionalni identitet uništavao identitet čovjeka. Još jednom čestitam. I samo naprijed, istim tempom. A svima vama preporučam Hrvata bez licence i kao knjigu, ali i kao nesvakidašnjeg pisca. Hvala vam lijepa.